Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate emisiju putem europskih fondova. Nadamo se da će vam reportaže koje smo pripremili pomoći u realizaciji vaših ideja i poslova. Evo što možete pogledati u ovoj emisiji. Kako teče provedba programa Europske unije Kultura 2007. do 2013. u Hrvatskoj? Grad Zaprešić jedan je od dobitnika ovogodišnje Europske nagrade za učinkovitu energiju. Reforma zemljišnih knjiga pomoću sredstava iz predpristupnih fondova. Slijede vijesti. Svibnja u zagrebačkom Hipocentru u sklopu Jim Jab konferencije koja se bavi socijalnim uključivanjem i prioritetima politike zapošljavanja održana je i modna revija Udruge djece i mladih s poteškoćama u razvoju Zvono. U izradi modela sudjelovali su korisnici udruge koristeći tehnike tradicijskih zanata. Tako je nastala kolekcija Mira, spoj hrvatskog etna sa suvremenim načinom života. Jednostavni i prepoznatljiv stil koji je namijenjen modernim poslovnim ženama osmislila je gospođa Mira Anić, predsjednica udruge Zvono. Reviju su nosili predstavnice hrvatskih institucija, delegacije Europske unije te korisnice udruge Zvono. Glavni cilj je u biti promoviranje naše tradicije i kroz promoviranje tradicije i ponudu nove robne modne marke, omogućavanje osobama s invaliditetom i drugih ranjivih skupina društva za mogućnost zapošljavanja. Na konferenciji se moglo razgledati i 40 štandova na kojima su predstavljene organizacije i udruge koje su se svojim trudom i zalaganjem izborile za bespovratna sredstva iz predpristupnog fonda IPA. U sklopu četvrte komponente IPA razvoj ljudskih potencijala dodijeljeno je oko 18 milijuna eura bespovratnih sredstava, a ukupno se već provodi 144 projekta iz područja zapošljavanja, obrazovanja i socijalnog uključivanja.